što doneseš ovakve ko što ovaj. Ovo je nemoguće. Mislim, čovjek da ima različito mišljenje, to nije spor. I treba da ga ima različito mišljenje. Ali da neko ima umisli sebe, da može da maltretira dvije trećine parlamenta, da maltretira javnost i da je on u pravu, to je zaista graniči sa ludilom. Ovo je čovjek na nivou šizofrenika koji je, pa to je dokaz da ste šizofrenik. Ti si jedna obična luda. Čovjek je... Molim vas, predsjedniče, da... Pa nevjerovatno, znam čovječe, pomagao sam da se ide liječiti. Ja mu plaćao da nosi da se ide liječiti. Išao se liječiti, čovječe. Pa ovo je problem ovog države, zato što od poslanika i funkcionera ne odme prvo ljekarsko uvjerenje. Ti sigurno ne prošao. Neverovatno. Dakle, sve što je rečeno u izlaganju nije tačno. Ovo nikakav nije netačan dokument. Ovo je dokument koji je usvojilo predsjedništvo. Pod punom političkom, materijalnom i krivičnom odgovornosti tvrdim da je ovo dokument koji je usvojen. Nije moguće očekivati da neko podvali. To samo mašti neki ljudi može da se stvori ta predstava i pokušaj da se napravi ta predstava. Ovo je zaista, ja ne mogu da vjerujem da neko ko dobije bilo kakvu podršku naroda na ovaj način to može da diskutuje, da on nervira i da iznosi neistine. Čovjek je pod ljekarskom paskom. On ima probleme, vole. On se krije kad ide pregledati se u Beograd da ga niko ne vidi tamo. Donijet ćemo mu sve podatke da se vidi. I onda dođe, pa što, jel govorim istinu ili ne govorim? Ti si rekao da istina hoće pravda pobijediti. Evo, ja govorim istinu. Što ste to protiv toga? Jesi li ti plaćao da si ideš liječiti? Molim vas, bez dijaloga, gospodine predsjedniče, molim vas. Plaćao ti. Išao sam liječiti i to nije ni krivo ni žao što sam to uradio. Ja sam smatrao da svakom čovjek treba pomoći, pa i onome ko ne misli kao ja. I tada nije smislio kao ja. I onda su meni se obratili ljudi i tražili pomoć da tebi dobiju se. Nemoj da spraviš ludi. Vidiš kako spravi? Pa nek pobegne. Naravno. Ja nemam s tim problema. Dakle, ovdje, gospodine Čmrilović,